Lijep vam pozdrav, dobrodošli na kanal Prosperiteta gdje učimo, uvježbavamo, vraćamo se znanjima koja i već imamo u svome umu, u svojoj duši od svojih predaka. Evo sada se samo podsjećamo na ono što smo kao ljudska stvorenja zaboravili. Evo, nazvala sam ovaj podcast ili audio kanal vezano za podešavanje uma, za napredak, da se bolje osjećamo, da živimo kvalitetnim životom, to jest da si podesimo takav život jer to možemo. Mi možemo živjeti najbolji mogući život kojega si odredimo. Neće nikad ništa biti savršeno, ali niti ne mora biti, a možemo biti sretniji. Današnja tema jeste zabrinutost i evo, stvarno, jeste li zabrinuti? Ja jesam i to je baš jedna navika koja me prati odavna, ali učimo, evo ja zajedno s vama, kako se riješiti te navade, te loše navike. Zabrinutost je stanje uma, kao i sreća, kao i strah, kao i nedostatak zdravlja ili novca. U ovom podcast serijalu zajedno se osnažujemo i osvješćujemo, a naročito ću se radovati ukoliko ostavite pokoji komentar ili se pretplatite na primanje obavijesti o korisnom sadržaju na mom blogu rajnabanovac.com. Opustite se, možda i vi volite u ležećem položaju ili nekom udobnom položaju zatvoriti oči i slušati svoje omiljene predavače, svoje omiljene prijatelje koji svojim glasom, evo ja ću nastojati što sporije i što mirnije pričati vam o ovome što i ja istražujem i primjenjujem i nadam se ako i zaspete odlično, to je onda ono pravo, to znači i da je ovaj podcast ispunio svoju svrhu, a to je da se opustite, zadrijemate i manje se brinete. Ako ovaj podcast slušate preko YouTube-a, pretplatite se ako još niste i time podržite, mogu reći, naš zajednički rad. Jer nije ništa lako, iako se čini jednostavno. I najmanja aktivnost traži od nas da podesimo um, potaknemo volju, odnosno motivaciju da odredimo cilj što želimo postići. A to nisu samo materijalna dobra, iako ona posljedično postaju većima, a čim svoj um iz uma depresije, anksioznosti i straha pretvaramo postupno u um napretka. Biologija naprosto tako radi. Sve ide iz glave, sigurno ste to već 100 puta čuli, tu rečenicu, tu tvrdnju, to je doista apsolutno istina. Naš je mozak vrlo kompleksna tvorevina i još u potpunosti neistražen organ. Ne samo što možemo održati postojeću optimalnu razinu zdravlja mozga, to je organ čije sposobnosti možemo uvećavati. Neizmjeran je kapacitet mozga tog mišića koji voli vježbu i aktivnost. Mozak voli zdravu hranu, zdrave misli i sposoban je sam sebe iscjeljivati. Evo sada malo učimo i o mozgu. To je doista jedna široka tema i tema s kojom se sve više znanstvenici bave. Mi svome mozgu možemo pomoći, ako ništa drugo, otklanjanjem loših navika kao što su alkohol, nikotin, umjetna osvježavajuća pića, ali prije svega navika mišljenja, destruktivnih misli, a među njima spada i zabrinutost. Čak nas podučavaju kako se trebamo brinuti za svoje zdravlje, brinuti za razvoj naše djece,
brinuti za posao, brinuti o imovini, brinuti o ovome i onome. Ako ne brinemo ni o čemu, smatramo za sebe da smo neodgovorne, čak sebične osobe. Briga kao emocija vrlo je toksična i umjesto da nas potiče na radost življenja i napredak, ta emocija nas omamljuje, umrtvljuje jer je usko povezana sa strahom. Znanost epigenetika došla je do otkrića da se mozak razvija bez obzira na tijek godina, da je sposoban regenerirati se i unapređivati svoj rad. Mozak je nevjerojatno moćan u stvaranju neurona i njihovog povezivanja u nove neuronske mreže. A to znači mogućnost novih životnih opcija, podešavanja načina života, podešavanja razmišljanja, a time i postupanja i dostizanja uspjeha na svim životnim područjima. Znanost je došla do otkrića da genetika nije ključni faktor za naše zdravlje, sretne okolnosti, nadanje, već naša odluka koliko ćemo se potruditi u izboru hrane i stila života općenito. Psihologija koja se bavi analizom uma i ponašanja, a psihijatrija liječenjem duševnih bolesti, unaprijedile su svoj pristup, pa i jedna i druga veliku pozornost stavljaju na misli. Ustanovljeno je da se izbor misli pretvara u naviku, kao da moramo baš u određeno vrijeme misliti o nečemu, a to su uglavnom misli straha i zabrinutosti. Kao što smo uveli neku naviku postupno, tako postupno trebamo raditi i na njezinu otklanjanju. Boriti se protiv ovisnosti, a to može biti i ovisnost o lošim mislima. I ta borba često je bezuspješna ukoliko je naša pažnja posvećena upravo tim lošim mislima. Bolja je tehnika unijeti u svoj život i razmišljanje neke novosti, nova ponašanja, nove sadržaje, nove interese, koji će nas zaokupiti, pa će sve manje biti mjesta onome što nije u skladu s našim novim zanimanjima za nešto. Zato je važno da obnovimo sjećanje što je to što nas raduje, što je to što nas je radovalo dok smo bili mlađi ili dok smo bili djeca. Tijekom godina i načina života koji mrvi našu dušu i sposobnosti, uz sve te silne obaveze koje smo si nametnuli ili prihvatili, nametnuće od drugih, od života samoga, sve je to dovelo do toga da izgubimo svoju nit vodilju kroz život. Jer kada izgubimo vezu s tom tananom niti, naš život polako putuje u besmisao. Odvajamo se od sebe samih, a ionako smo rođenjem dobili zaborav odakle dolazimo, koja je naša svrha ovdje i kuda idemo. Pa još i to malo što smo kao djeca ili u mlađim danima znali intuitivno što želimo i kako provesti život. A dječja duša nikad neće poželjeti nešto što bi bilo na štetu ovom svijetu. Taj zaborav i zapuštanje neuronskih puteva i veza u našem mozgu dovodi do toga da se otuđujemo prvo od samih sebe, a onda i od onih koji su uz nas, da ne govorimo o općem otuđenju čovečanstva.
Postajemo automati koji se vrte u krug poput hrčka u kotaču. Idemo razmotriti kako osvijestiti emociju brinjenja i kako je pretvoriti u nešto korisno. Naprosto osloboditi svoj svoju dušu i tijelo od tog teškog lanca koji nam ne da disati. U knjižnici možete potražiti literaturu na ovu temu koja je lako razumljiva i mnogo si sami možemo pomoći, naročito na vrijeme početi raditi na ozdravljenju, jer često nismo svjesni da padamo u mutnu vodu koja počinje uništavati naše zdravlje. Pomoći ćemo se s klasicima, na primjer knjigom Dela Carnegiea Kako zaboraviti brige i naći zadovoljstvo u životu. Često se iznenadimo da su poznati autori toliko pomogli svojim radom čovječanstvu, a oni sami vodili ili završili svoj život neočekivano loše, pa tako i Dale Carnegie skrivao teškoće u svome bračnom životu, a s druge strane pomagao ljudima u boljim odnosima, a i bolovao je od neke vrste depresije koja vodi samoubojstvu, što se na kraju i dogodilo, a pomagao ljudima da izađu iz depresije. Valjda i on tako na taj način želio i sebi pomoći. Mnogi su postavljali pitanje o vjerodostojnosti poruka iz njegovih knjiga, ali ipak ne možemo, a da ne prihvatimo veličinu i korisnost njegova rada. Ono što je glavna poruka jeste da nikad ne smijemo prepustiti se očaju pred nevoljama, a njih će uvijek biti, i da svatko može ostvariti sebe i biti autentičan, ono što mi jesmo, zahvaljujući našim talentima i pronađenom svrhom. To naše brinjenje tako se tiho uvuklo, da ga je potrebno razotkriti i znati prepoznati razliku između brige i opreza. Brigom ništa ne postižemo. Ona nas iscrpljuje, a jednim zdravim oprezom izbjegavamo situacije koje nas mogu ugroziti. Briga je težina kada zamišljamo nešto što bi se moglo dogoditi, a uglavnom se neće dogoditi, barem ne u takvom obliku i obujmu, a oprez je ljudska zdrava osobina koja nas čuva. Naprimjer, gledamo lijevo i desno dok prelazimo ulicu, oprezno vozimo automobil poštujući znakove, ne dovodimo se u ekstremne situacije, naprimjer, ne skačemo padobranom s vrha katedrale ili ne odlazimo sami na planinarenje, čuvamo svoj dom od požara i sl. Ali ljudi često brinu oko nevažnih sitnica. To jest, hoće li salvete na stolu biti određene boje ili tanjuri biti identični i hoće li umak ispasti savršeno. Uzrujavamo se od brige, nervozno i iscrpljeno dočekujemo naše goste koji uopće ne primjećuju onaj tanjur s nešto drugačijom šarom ili oblikom, a kamoli pribor za jelo. Postoji nekoliko načina kako da se riješimo velikih, ali i malih briga. Kada brinemo male brige, one nam izgledaju velike, a velike najveće na svijetu. Brigu hranimo emocijom straha i briga postaje sve veća, sve napornija. Ako počnemo sagledavati svoj budući život za godinu, 2, 5 ili 20, ne samo što će nas uhvatiti brinjenje, već i strah od neizvjesnosti. Važno je znati da nitko ne može predvidjeti budućnost, iako možemo u sadašnjosti postaviti temelje za naše financijsko, emotivno, zdravstveno stanje, optimalno koliko god to možemo.
Stoga je potrebno probleme rješavati postupno, jedan po jedan. Uvijek gledamo koji nam problem zadaje najviše briga, od kojega se osjećamo loše i mi i naša okolina. Idemo vidjeti je li taj problem rješiv ili je situacija takva da je najbolje prihvatiti, otpustiti i zauzeti stav neka bude. Često je bolje ne poduzimati ništa, nego stalno nešto kopati, poduzimati i smetati onome što se mora dogoditi. Čak svojim uplitanjem možemo pogoršati stvar. Dakle, problem koji vas muči treba osvijestiti. Često problem sakrivamo ne samo od drugih, nego i od samih sebe. Zatvaramo oči pred činjenicama, sve dok problem ne postane golem i više ne znamo kako se njime nositi. Stvar je u tome da u ovom postojanju ne možemo izbjeći probleme i izazove, već je stvar u tome da izgrađujemo svoju psihološku strukturu koja će biti sposobna pravilno odgovarati na te probleme, na situacije, dakle rješavati ih odmah na početku, prihvaćati bez žrtvovanja samih sebe ili nekoga druga ili naprosto prepoznati situacije koje mogu dovesti do problema pa ih i izbjegavati koliko god je to moguće. Naša životna energija uvijek je nekako ograničena. Iako smo potencijalno moćna energetska bića, ali svatko od nas, ovisno o duhovnom zdravlju i razvoju, ima određenu protočnost. U nama je mnogo blokada koje ometaju protok životne energije, pa stoga osjećamo oscilaciju energije. Brzo se umaramo, a velika je opasnost ako simptome umora zanemarujemo. Naše tijelo teži ravnoteži, svojoj punoj energiji, optimalnom funkcioniranju. Ako dođemo u stanje izgaranja, to je podloga za sve moguće bolesti. Stoga je važno znati koristiti trenutnu količinu energije na najbolji mogući način. Što je ili tko je vaš prioritet? Što vam je najvažnije? Podsjetimo se da smo prvi mi sami sebi prioritet. Samo tako možemo biti na dobrobit i svojoj okolini. A prošlost? Često smo zarobljeni u toj prošlosti, a to se konstantno događa kada navršite 60. godinu. Umjesto da zbrajate sve dobro što ste učinili, onoliko koliko ste tada znali i mogli, vi počinjete patiti od grizodušja, od grižnje savjesti, grize vas. Sama riječ to kaže. Jer smatrate da neke stvari niste dobro napravili, da ste nekoga povrijedili, da ste sebe povrijedili, da su vaši postupci neoprostivi. I nije problem u tome što vam drugi možda ne opraštaju, već je problem u tome što sami sebi najteže opraštamo ako imamo imalo savjesti. Ovo je jedno opasno stanje koje može ugroziti naš život. Naprosto možemo oboljeti od depresije koja je vrlo teška i složena duševna bolest. Svi smo mi u anksioznom stanju, u stanju neke zabrinutosti i straha i kažu psiholozi da je to normalno, jer naše se tijelo na taj način brani od vanjskih destruktivnih utjecaja, kao da smo već kao na oprezu pripravni i lakše dočekujemo neke situacije, ali ako to prevrši mjeru, ako potonemo u depresiju, potrebno je dugotrajno liječenje. A za to vrijeme možemo izgubiti
ne samo svoje samopoštovanje, već i biti teret svoje okolini i našima najbližima zagorčavati život. Jer nema ništa gore od tmurne, pa čak i agresivne osobe, jer se depresija može očitovati ne samo u apatičnosti, nego i u sklonosti ovisnostima koje uzrokuju agresivnost. Dakle, prošlost prihvatite takvom kakva jest. To je vaša prošlost. Neka je vaša. Svi imamo prošlost. I znajte da ste u to vrijeme bili u određenoj mjeri nesvjesni, duhovno, toliko možda nesretni, da je uobičajena reakcija svih nas u takvom stanju bila da smo se loše odnosili prema drugome, često onima koji su bili nemoćni i koje najviše volimo. Svi mi došli smo na ovaj svijet da iznova i iznova učimo ljubav, jer smo je tijekom odrastanja zaboravili. Ovo učenje teče kroz sve situacije koje prolazimo, u kojima smo griješili ne iz zle namjere, nego naprosto iz tog neznanja, nesvjesnosti i zaborava ili neke vrste patnje. Ono što vam može pomoći, kao i svima nama drugima, jeste usredotočite se na sve uspjehe koje ste postigli. Znajte da nitko nije savršen i da su crkve i katedrale tako visoke jer su ljudi toliko svjesni svojih grijeha da kroz takve građevine žele biti što bliže Bogu da im oprosti i pozlačivati oltare pravim zlatom, da kupe taj oprost, da se otara se grižnje savjesti. Nema čovjeka koji nije nešto loše napravio. Upravo kroz patnju, kroz pogreške učimo i taj naš životni put i jeste tako trnovit i neugodan. Znajte da ste u ono vrijeme bili toliko nesretni da niste znali i mogli drugačije, a iz nekog razloga svi oni koji su bili uz vas također su morali proći svoje iskustvo, jer sve je nekako unaprijed posloženo, kao i to da možete vjerovati kako smo se svi mi prethodno u nekoj dimenziji prije ove dogovorili da ćemo u ovom životu naći se zajedno, svatko u svojoj ulozi, kroz koju svi učimo kako voljeti, kako opraštati, kako se razvijati i osvješćivati, a time i činiti ovaj svijet boljim mjestom kako jeste zamišljeno u prapočetku, u pramisli, onom početku za kojega svi mislimo da je neki bum, ali što god da je bilo, bilo je nešto zamišljeno od nekog kreatora, od neke svijesti. A da vidimo što je s budućnošću. Napravite sada sve što je potrebno da tu eventualnu budućnost dočekate spremno. Učite o financijama, jer danas su financijske brige najrasprostranjenije i najviše nas ubijaju. Ljudi su upravo bolesni zbog financijske situacije i straha kako će biti. Pa stoga osigurajte što stabilnije prihode na vrijeme, zapravo nikad nije kasno krenuti s nečim. Osigurajte si više izvora prihoda, na primjer uz redovan posao ili u mirovini, kada imate puno vremena, pokrenite neku online prodaju ili uplaćujte u neki malo rizični investicijski fond, koliko god imate prihode male. Evo, ima više varijanti ili dionice, stambenu ili neku vezanu štednju, stambeni kredit, dodatno mirovinsko osiguranje, pa čak i kriptovalute. Ti ulozi neka budu manji, pa ako šta tu nešto izgubite ili ono bude osciliralo, a oscilirat će recimo dionici ovako nešto,
onda nemojte se tu brinuti, pa čak ako nešto, neki mali iznos izgubite, nije to ništa strašno, ali uglavnom sve što nosi mali rizik, barem će sačuvati vaš iznos, neće ga pojesti inflacija. Dakle, pripremajte se za vrijeme kada ćete imati prihoda jedva trećinu od onoga što sada primate. Ne ulazite u kredite koji su nepotrebni, da kupujete stvari, znači potrošački krediti, ili da kupujete luksuzne automobile, nek to bude u skladu s vašim statusom i potrebama. Ne gradite velike kuće koje će uglavnom biti prazne, teško ih održavati, veliki su troškovi održavanja i troškovi općenito režija, jer vaša će djeca otići svatko svojim putem i nije zdravo da djeca žive uz roditelje, niti roditelji uz djecu, nije zdravo. Radimo na svojoj financijskoj sigurnosti, ali nemojmo pretjerano brinuti o njoj. Idemo dalje. Kako da smanjimo to brinjenje? Evo, učite nove stvari. Sami taj proces učenja, tih pola sata, sat vremena dnevno, već vas je oslobodilo briga. Svladajte nove vještine. Pronađite novu profesiju, zašto ne? Ali upravo ono što vam leži i što prije niste mogli samovoljno odabrati. Dopustite svome tijelu da bude zdravo i oslobođeno od toksina kroz hranu koliko god je to moguće, ali ono što najviše možete učiniti za svoje zdravlje, za zdravlje mozga i duhovno i emotivno zdravlje i za manje brinjenja jeste umjerena tjelesna aktivnost i uvođenje navike zdravog razmišljanja, odnosno biranja misli koje potiču, onako pozitivno potiču. Prepoznajte svoje emocije, prepoznajte potencijalni problem i odvojite dovoljno vremena za sebe, za vaše istinsko sebe, ono što želi vaša duša. A to je prije svega više sna, više odmora. Priuštite si to jer je to dugoročno ulaganje u vaš zdrav život. Stoga naša je budućnost sadržana u današnjici. Važno je uvježbavati, boraviti u sadašnjem trenutku. To je teško. To bi značilo da budemo svjesni što se trenutno zbiva oko nas i u nama. Čujete li taj povjeratarac u krošnjama? Možda ova snimka u pozadini ima neke šumove, ima zujanje, jer očito je vrijeme i za novi kompjuter. Čujete li kako vaš mačak prede? Čujete li glas svoga djeteta dok se igra? Čujete li disanje svoga partnera? Jeste li svjesni njegova postojanja i koliko je on bitan u vašem životu i koliko ste vi bitni u njegovom ili njezinom životu? Čujete li svoje disanje? Osjećate li otkucaje svoga srca? Stavite ruku na svoje srce, na svoje grudi i pomilujte se, svoje srce koje tako neumorno radi za vas. Kako vaš organizam lijepo radi i pazi na vas, jel da? Ima možda neke smetnje, ali možete mu pomoći. Ali upravo u ovom trenutku nježnom porukom ljubavi pomozite svome tijelu i ohrabrite ga. Podučite svoje stanice da rade svaka svoj posao i zahvalite svome tijelu što vam i dalje služi. Da bismo boravili u sadašnjosti, potrebno je izbaciti u što većoj mjeri ometala, kao što su televizija, društvene mreže, nekorisna druženja. Ako želimo razmišljati o budućnosti, neka to ne bude vizija straha, već vizija najbolje varijante koju želite za sebe i sve one koji su tu uključeni. Neka to bude vizija vrhunske želje.
A opet neka ne bude ona vrsta mašte koja se nikada ne može ostvariti. Razvijajte maštu, ali ostanite prizemljeni u okviru realnih mogućnosti. A svemir će, kada dođe vrijeme za to, još nadodati. Još će biti više i više nego što ste tražili i očekivali. Što se tiče briga, kruh naš svagdašnji jedini je koji možemo danas probaviti. Pa možemo reći da je današnjem danu dosta onoga što danas treba napraviti i doživjeti. Ne teretimo ga sutrašnjicom. Znam da je sigurno i vama teško živjeti za sutrašnji dan u banalnim, svakodnevnim životnim stvarima kao što je pripremanje obroka ili odjeće. Za sutra kuham, za sutra pripremam što ću obući ja i moja djeca. Stalno smo u tom sutra. Često u svakodnevnim poslovima to ne možemo izbjeći, ali svedimo na što manju moguću mjeru. Ono što sada radite, usredotočite se na to. To je sadašnji trenutak. I neka vam misli ne vrludaju u neku budućnost, bilo da je to idući sat, popodne, večer ili sutrašnji dan. Možda je bolje upravo danas pojesti pripremljenu svježu salatu, iako ćemo ostati polugladni umjesto graha da se napucamo i koji smo skuhali jučer, iako je on ukusniji kada odstoji jedan dan. Ako smo oslobodili jučerašnji dan od današnjeg dana, danas pripremite jednostavan obrok. To ne moraju biti pohanci i komplicirani umaci. Jednostavna juha od povrća, recimo s komadićima sjeckane piletine ili vrlo brzo je to gotovo, nije komplicirano. Zdravije je to od kompliciranih zaprškom zgusnutih jela ili jela koja se moraju dugo krčkati. Odaberite posuđe za zdravo brzo kuhanje. Evo, to je nešto od primjera koje ja koristim. Nađite tu neku razumnu mjeru kako nam ne bi izbjeglo ono što jedino imamo, a to je taj sadašnji trenutak ili današnji dan koji se ne bi smio sastojati samo od rada i hranjenja. Mi ne možemo isplanirati cijeli svoj budući život, niti je to potrebno. Uvijek gledajte idući korak koji možete i trebate poduzeti. Pa kad ga riješite, onda idući korak. Korak po korak dovodi do cilja. Nekad putevi nisu bili osvijetljeni, pa su ljudi, kada bi putovali noću, imali privezanu svjetiljku, ne lampe, na plin, na nekakvo ulje. To je bilo privezano za nogu. Ta je svjetiljka osvjetljavala samo idući korak i to je ljudima bilo dovoljno. Dovelo je putnika na cilj. Nije bilo potrebno ovako bacati skupu energiju, osvjetljavati gradove, metropole, sve puteve, gdje i ptice i kukci ne mogu po noći se odmoriti od tog svjetla. Da biste se oslobodili od teškoća brinjenja, vježbajte konstruktivno mišljenje ili razmišljanje. Raščlanite problem na manje cjeline i vidite koje korake možete poduzeti. U protivnom, brinjenje, jadikovanje, očajavanje unijet će samo zbrku u vaše razmišljanje, a dodatno i u problem, jer ćete biti napeti, a možete doživjeti živčani slom ili kad to onako svakodnevno lijepo polako traje, uporno, možete i pasti u depresiju koja je mutna, bara, opasna duševna bolest, kao što smo već rekli. Također, nemojte sa strahom misliti o smrti. Iako je to normalna emocija nama urođena. Bolje rečeno, plašite se umjereno. Mi se ljudi plašimo nepoznatoga, plašimo se ništavila, besmisla. Ne možete ništa posebno učiniti protiv tog pješčanog sata koji polako curi i ne možete to zaustaviti. Ali možete se potruditi, koliko god ste sposobni trenutno, ojačati svoje tijelo,
da bolje radi, unijeti više radosti u svoj život, raditi nešto što će vas ispunjavati, iako to neće možda donositi novac. Molimo se za snagu, a ne za život bez problema. Nedostatak vremena bolest je civilizacije, ali samo vi možete odlučiti kako ćete provesti svoj život ili, da bude jednostavnije, svoj današnji dan ili sutrašnji. Ako to prepustite drugima ili odgađate važne odluke, tada neću ni govoriti što sve ne. I sami vidimo koliko smo bili u krivu kada smo dopustili okolnostima da upravljaju nama i da se prepustimo žrtvovanju. Kada bi željeli usporiti ili ubrzati ovaj pješčani sat ili bilo koji prirodni mehanizam, oštetit ćemo ga one najsitnije dijelove. Stoga zrnce po zrnce i maksimalno se posvetite bitnoj stvari, bitnoj aktivnosti ili ljudskom biću koje je vama najbitnije ili sebi upravo danas, upravo večeras. Tih pola sata, tih 10 minuta, neka bude dobro za vas. Nemojte pokušavati sve stići, već mirno napravite ono što vam je najvažnije. Samo vi znate što vam je najvažnije. Bolnice su pune ljudi opterećenih brinjenjem i žaljenjem zbog prošlosti ili strahom od budućnosti. Zato usredotočite se na ovaj trenutak, jer on je točka iz koje se račva prošlost i budućnost. Ali u ovoj točki koja se naziva sadašnjost, tu smo upravo sada, ovdje, a biti istovremeno u prošlosti i budućnosti naprosto ne možemo. Iako ima mišljenja nekih duhovnih ljudi ili metafizičara koji kažu da se sve odvija upravo sada, cijeli naš život, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Ali pustimo to. Mi ljudi na ovom nivou svijesti ne možemo razmišljati drugačije nego linearno poimati vrijeme i naš život. Idemo prihvatiti barem svjesnost da jedino vrijeme koje imamo jeste današnji dan kojega milijuni na svijetu neće proživjeti do kraja. I ne trebamo se time opterećivati i brinuti, već prihvatiti činjenicu da ništa nije sigurno, ali se zbog toga ne trebamo zabrinjavati. Da, lako je reći trebamo, ne trebamo, ali svatko od nas neka pronađe način kako da si pomogne. Ima mnogo literature i predavanja. Pogledajte to obilje na YouTube kanalu. Ima svega, ali budite pametni što ćete prihvatiti kao istinu za sebe. Ako vam pomaže, odlično, ali ne pokušavajte primjenjivati više tehnika jer ćete si stvoriti zbrku i ništa neće funkcionirati. Profesor Robert Stevens rekao je: svatko može nositi svoje breme, ali samo do večeri. Obično kažemo da svatko ima svoj križ, a religija naučava da što je križ veći, to bolje za nas. Međutim, mislilo se reći da svatko dobije životnog tereta onoliko koliko je sposoban nositi, kako bi u toj patnji nešto naučio i rastao. Teško je prihvatiti patnju, ali naprosto tako je podešeno. Bez patnje nema napretka. Ali ne opterećujemo dan suvišnim teretom, niti naš život suvišnim emocionalnim teretom, kao što su zamjerke, mržnja ili osjećaj krivnje. Jer mnogo patnje mi sami sebi radimo, sasvim bespotrebno. A netko je lijepo rekao i napisao:
uživaj u ružama koje ti danas cvjetaju kraj prozora. Filozof Heraklit je rekao da se sve mijenja osim zakona o promjeni. Ne možete nikad zakoračiti u istu rijeku. Ne možemo zaustaviti protok vremena. Ne možemo od života očekivati samo dobra vremena. Ali to ne znači da moramo patiti od straha, od nekih događanja koja se s vremena na vrijeme događaju. Znate ovo, kako kažu, ovo je bila dobra godina, ovo je bila loša godina, ovo će biti dobra godina i tako sve nešto. Znači, to se sve smjenjuje. A latinska izreka carpe diem, koju jako volim, znači da iskoristimo današnji dan i da u njemu uživamo. Uvijek ima nešto dobroga, uvijek više dobroga koliko god nam se činilo da je oko nas samo zlo. I važno je da se usredotočimo na taj današnji dan. Kažemo, ajde idemo, odlučujemo biti, osjećati se onako kako, znači po našoj odluci, barem današnji dan, neću se opterećivati sa sutra. I idem usmjeriti pažnju na ono što danas mogu napraviti i kako se mogu dobro osjećati. Jer sve energija i vrsta energije koju koristimo privlači sličnu energiju. Evo, čista fizika. Sada nakon ove filozofije, doista, možda vas gnjavim s time, možda ste i zaspali, nema veze, možda ćete gledati i slušati kasnije ovo u nekom drugom navratu. Ali sada idemo se malo razbuditi i učiniti vježbu kako se otarasiti briga. To možemo ovako po fazama posložiti, postoje 3 faze. Prva faza jeste razmotrite situaciju i zamislite posljedice mogućeg neuspjeha. Evo, ove faze ću ja staviti u opis ovog audio i video materijala, tako da u opisu možete to si poslije pogledati. Ne morate sada, samo poslušajte pa onda poslije, ako budete imali volje, možete to primjenjivati. Dakle, prva faza, razmotrite situaciju i zamislite posljedice mogućeg neuspjeha. Jesu li posljedice baš toliko velike kako vam se čini? Što je najveća moguća posljedica koja može biti? Biste li to mogli preživjeti? Pa da i ono zadnje, pa što? Jedno mora doći kraj. A druga faza jeste donijeti odluku da ćemo neželjene posljedice, ako i bude, mirno prihvatiti jer nismo mogli utjecati na njih. Treća faza, upitati se što mogu učiniti u ovoj situaciji. To može biti uvijek nešto. Poduzeti nešto što je u našoj moći i na dobrobit drugome, ili pričekati razvoj situacije ako vidimo da trenutno ne možemo učiniti ništa pametno, ili naprosto ne činiti ništa jer naše uplitanje može samo pogoršati stvar, naročito ako nismo educirani ili sposobni ili nemamo dovoljno informacija da objektivno postupamo u toj situaciji. A ja bih dodala da samo naše srce zna najbolje što činiti ili ne činiti. Važno je spoznati svoje granice, svoje mogućnosti. Srce će poželjeti nešto dobro učiniti, mnogo toga, mnogo velikoga, jer smo u svojoj duši, svi smo mi iskonski bića dobrote. Poželjet ćete da se žrtvujete za nekoga. Bilo da je to ono posvjesno ponašanje što ste možda pobrali, da se morate žrtvovati, bilo za djecu, bilo za partnera, bilo za domovinu, znači poželjet ćete to, ili iz svoje dobrote doista da se žrtvujete jer mislite da imate dovoljno snage, ili da žrtvujete nešto malo svoga komoditeta, dakle da prijeđete one granice razuma, one granice koje drugi nameću kao normalne. Poželjet ćete to. Poželjet ćete da postanete hrabri i nesebični, tamo gdje svi okreću glavu, vi ćete pružiti ruku, da učinite nešto što većina ljudi ne radi. Kako je to oslobađajuće? Kako to podiže samopouzdanje? Da vidimo za sebe koliko smo hrabri, drugačiji, a ne kao većina. Ali ako vaša psihološka konstitucija ili financijsko stanje to ne može izdržati,
tu pomoć, onda je bolje ne obećavati nešto veliko ukoliko smatrate da to ne možete ispuniti. Može se dogoditi da otvorite vrata svoga života, svoga prostora, svoga doma, ne samo fizičkog nego i emocionalnoga, i onda se ne možete nositi s energijom koja je s očekivanjima i povjerenjem ušla u vas od drugih, iz te situacije u kojoj želite nešto poduzeti za drugoga. Ova će vas energija iscrpsti i moguće učiniti štetu, iako se ne radi o osobi ili osobama koje su loše i koje su došle u vaš prostor, u vaš život da im pomognete. I da ne dužimo, jer ćemo govoriti o svemu ovome, najjednostavnije rečeno, ajde vratimo se na zabrinutost zbog onoga što je najčešće naša uobrazilja, projekcija našega uma, nešto što se neće dogoditi, barem ne u takvom obliku, a s druge strane možemo doista privući lošu karmu, jer zabrinutost utječe na naše zdravlje, naročito poružnjuje nas kao osobe i duhovno i fizički u licu i u držanju tijela, poružnjuje i skraćuje život. Jer brige su poput kapi koje kap po kap padaju na čelo. Evo, možemo to i tako posuditi ovu rečenicu u ovom materijalu. A prema zakonu o vjerojatnosti ništa loše se neće dogoditi ili ne po takvom scenariju koji si zamišljate. A zakon vjerojatnosti uz mnoge kozmičke zakone vrlo, vrlo moćan i djeluje besprijekorno. Budite sada, budite svjesni ovog trenutka i hvala na vremenu ako još niste zaspali ili ste se probudili iz drijemeža. To se i meni događa kada slušam podcaste koji mi odgovaraju po energiji. Hvala vam na vašem vremenu koje ste dali iz vašeg pješanog životnog sata, koji ste potrošili na naše druženje, na struji koji ste potrošili, na internetu koji ste potrošili, ali ako se osjećate bolje, vrlo, vrlo mi je drago i ja se onda osjećam bolje, pa evo već dok i govorim o ovoj temi meni je bolje, malo manje brinem. Dakle, ako vam je bolje, ovo ste vrijeme proveli korisno. Ali vježbajte, ohrabrujte se, jer motivaciju nitko ne može održati u vama umjesto vas. S vama je bila Rajna Banovac, trener, ali i student za unapređenje emotivne ravnoteže i zdravijega života. Potražite me na društvenim mrežama, posjetite moj blog rajnabanovac.com i tamo imate moj kontakt.